A Večernji list na svom portalu pozvao je svoje čitatelje da glasuju za kandidate za gradonačelnike u 4 velika hrvatska grada, među kojima je i Osijek. Prema njoj, u Osijeku, a na broju od 14.467 glasova, uvjerljivo vode Ivan Radić iz HDZ-a sa 33% i nezavisni Berislav Mlinarević sa 30% glasova. Prema ovoj anketi, Goran Kušec ispred SDP-a dobio je 15% glasova, nezavisni Miroslav Anek 7, Vladimir Šišljagić iz Snage Slavonije i Baranje 7, Vladimir Ham iz HNS-a 2%, a jedina žena koja se natječe za buduću gradonačelnicu Osijeka, Katarina Kruhonja ispred Možemo, osvaja 6% glasova. Tako će, ako je suditi prema ovoj anketi, svega tjedan i pol do izbora za gradonačelnika Osijeka u drugi krug HDZ-ova mlada uzdanica Ivan Radić i poslovni čovjek koji se do sada nije bavio politikom, a kojeg podupiru Domovinski pokret i Most, Berislav Mlinarević.